Dragi slušatelji i pratitelji Radio Marije, dobrodošli u još jednu emisiju U susret životu. Kao i u jednoj od naših prethodnih emisija u kojoj smo čitali dijelove iz knjige Don Damir odgovara, i danas ćemo nastaviti učiti s Gospodinom. Za sve one koji nisu do sada imali priliku čuti, radi se o knjizi Don Damira Stojića, a koja je plod njegove službe studentskog kapelana na Jarunu u Zagrebu, gdje on i danas djeluje i na župi na kojoj je danas župnik. Pitanja i odgovori sabrani u ovoj knjizi su zapravo plod znatiželjnih studenata i župljana, željnih naučiti ispravno razumjeti našu vjeru, a koje se nikad nisu usmeno usudili upitati. Tako anonimni iza malih ekrana putem e-maila postavljali su razna pitanja o kojima su dvojili. Vjerujem da ćemo čitajući danas doći i do onih koje bi vi sami postavili, ali vjerovatno i do onih o kojima nikada nismo ni razmišljali, a potaknut će znatiželju i naučit ćemo ispravno ih razumjeti. Obzirom na dužinu emitiranja, neke odgovore nećemo u potpunosti pročitati, ali ne na uštrb njihove vjerodostojnosti i jasnosti. Don Damirov stil pisanja, njegovih nagovora, seminara, vjeronauka i slično prepoznatljive je po tome što on uvijek sve odgovore prvo potkrijepi dokazima iz Svetog pisma, zatim stavovima Katoličke crkve kroz katolički katekizam, a tek na kraju svojim osobnim promišljanjem o pojedinoj temi. Evo, mi ćemo danas čitati dijelove knjige koja je podijeljena na više poglavlja koje obrađuju opća vjerska pitanja, Sveto pismo i njegovo razmatranje, sakramente, molitveni život, vjeru u svakodnevnom životu, spolnost, hodanje i bračni život, bioetička pitanja te prazno vjerje i alternativu. Mi ćemo danas za vas izdvojiti neke od pitanja i odgovora iz dijela Molitveni život i sakramenti. Pa tako jedno pitanje postavljeno Don Damiru glasi: zašto se moliti ako je sve u Božjim rukama? Koja je funkcija molitve, odnosno ako nam je Bog dao slobodnu volju za činjenje kako dobra, tako i zla, koja je onda svrha molitve ako su zemaljska djelovanja i onako ostavljena nama na slobodnu volju? S druge strane, ako je sve u Božjim rukama, zašto bih molio kada će sve što On učini i onako biti dobro, a ne zlo? Don Damir odgovara: Bog uistinu vodi sav svijet prema njegovu konačnu dovršenju u skladu s planom svoje providnosti. Međutim, u tom planu čini ljudske slobode imaju itekako veliku vrijednost i ulogu. Ta je ljudska sloboda, kako sam kažeš u pitanju, sposobna i za dobro i za zlo. Međutim, dok zlo možemo činiti sami po sebi, pod utjecajem naše istočnim grijehom ranjene naravi, dobro pak možemo činiti samo uz Božju milost. U katehizmu tako stoji: naše opravdanje dolazi od Božje milosti. Milost je naklonost, ničim zaslužena pomoć koju nam Bog pruža da bismo dogovorili i odgovorili njegovu pozivu,
da postanemo sinovi i kćeri Božje, posinci, sudionici božanske naravi i života vječnog. Tu pak milost stječemo upravo molitvom, porastom milosti, slabi ropstvo grijeha kojim smo vezani, a dobro se u nama učvršćuje u obliku kreposti. Također postajemo sposobni primiti razne nove milosti koje služe izgradnji crkve i svijeta, te tako u svakom smislu suobličujemo Kristu. Bez te otvorenosti Bogu i traženja njegove pomoći načelo nema ni spasenja, a još manje svetosti. Kršćansko iskustvo, osobito svetačko, ukazuje na to da se brojne milosti mogu izmoliti za druge. Vidi samo dnevnik svete Faustine Kowalske i kakvim je sve s molitvama i porukama izbavljala duše iz zla. Također, brojni su svijeci ustvrdili da bi svijet odavno propao da nije svete mise, koja je vrhunski oblik molitve. Dakle, Bog djeluje u našoj povijesti i pritom zadržava svoju otvorenost, ali se ne nameće čovjeku. Ovisno o čovjekovoj potrebi za njim, koja se iskazuje upravo molitvom, Bog izlijeva svoju milost. Prema tome, nipošto nije svejedno molimo li ili ne. Dilema koju postavljaš u pitanju ovisi li sve o Bogu ili o našoj slobodi, stoga je pogrešno postavljena, budući da ni jedan ni drugi odgovor nisu točni. Istina je da čovjek pozvan da bude Božji suradnik, a molitva je upravo izraz te suradnje. Točno je i da Bog sve okreće na dobro, pa tako i ono što je po sebi zlo, ali kome? Sveto je pismo tu jasno. Znamo pak da Bog u svemu na dobro surađuje s onima koji ga ljube, s onima koji su odlukom njegovom pozvani. Rim 8.28. U tom smislu vjernik koji je predao svoj život Bogu zna da Gospodin, čak i kad mu pripušta određeno zlo, čini to u kontekstu plana za njegovo konačno dobro. Stoga u životu vjernika čak ni zlo nije za zlo, kao što ni u Kristovu životu križ nije ostao tek sprava za mučenje, već je pretvoren u izvor milosti. Tako je i sveti Toma More u svojoj osobnoj povijesti, koja je ljudski gledajući imala tragičan završetak, vidio u tome Božji prst i s pouzdanjem prihvatio mučeništvo. Sljedeće pitanje jednog znatiželjnog studenta glasilo je: kako moliti i koje su vrste molitve? Često se u molitvi znam zbuniti zbog toga što mnoštvo literature predlaže razne molitve, devetnice i slično, za posao, za studij, za budućeg bračnog druga. Međutim, uvijek imam osjećaj da takvim molitvama želim požuriti Boga ili da ga zapravo silim da ostvari neke moje želje, a zapravo on možda uopće nema takav plan. Najbolje se osjećam kad molim tako da mu se u potpunosti predajem i vjerujem njegovu planu. Međutim, zbog mnoštva drugih molitava, često se pitam griješim li u tome. Don Damir odgovara: što se tiče molitve, ona uistinu dolazi u bezbroj oblika, ali ipak možemo označiti one koji su tijekom povijesti crkve najprokušanijim i najpotvrđenijim. Najprije to su psalmi. To je molitva izabranog naroda još od starog zavjeta, a i Gospodin ih je molio, čak i na križu. Vidi Matej 27, 46, Psalm 22. Oni obuhvaćaju sva ljudska stanja i zato su savršena molitva cijele crkve.
To je osnovna molitva prve crkve, pustinjaka i monaha. A i danas psalme mole redovnici, redovnice, svećenici i mnogi laici u božanskom časoslovu, a časoslov se sastoji od molitvenih časova, od kojih su najvažniji jutarnja i večernja. Drugo je molitveno čitanje Svetoga pisma, takozvano Lectio Divina. Ono se obično sastoji od nekoliko koraka. Lectio, čitanje odabranog odlomka Svetog pisma. Preporučujem dnevna čitanja, također dostupna i online na Novoevi. Meditatio, molitveno razmišljanje o pročitanom. Nastojanje da se iznutra proživi određeni tekst, odnosno sagleda vlastiti život u svjetlu određenih čitanja. Kolatio, ako je ovaj molitveni oblik, izvodi se zajednički u skupini, prikladno je međusobno podijeliti svjedočanstva iz molitve. Oratio, molitva nadahnuta obavljenim razmatranjem. Kontemplatio, molitvena usrodotečenost na samu bit ili zaključak razmatranja, što može biti izraženo u jednoj slici ili riječi, pogled ljubavi na samog Gospodina, koji je krajnji cilj molitve. Na trećem mjestu izdvajam molitvu krunice. Ona je prvenstveno verbalna molitva. Riječi su u njoj najčešće samo zvučna podloga za razmatranje pojedinih otajstava Kristovih, ponedjeljkom i subotom radosnih, utorkom i petkom žalosnih, četvrtkom otajstva svjetla, srijedom i nedjeljom slavnih. Marija, posrednica svih milosti i suotkupiteljica, uvodi nas u zajedništvo sa svojim sinom, po kojem imamo pristup Ocu u Duhu Svetom. I ovdje povezujemo svoj život s Kristom. Dakako, ova će molitva biti plodnija ako dobro poznajemo tajstva o kojima razmatramo, osobito iz Svetog pisma. Ako nam predmet o kojem trebamo razmatrati nije uopće poznat, ova se molitva može svesti na isprazno nabrajanje, što nikako nije njezina svrha. Nakon svete mise, koja je najizvrsniji oblik molitve, ove tri molitve trebale bi imati prioritet u životu katolika. Prva, božanski časoslov, je liturgijska, službena molitva crkve. Druga, Lectio Divina, je privatna, osobna ili zajednička. Treća, krunica, spada u pučke pobožnosti. U njima je naglašeno upravo ovo o čemu ti govoriš. Traženje Božjeg kraljevstva, upoznavanje Gospodina, suobličavanje njemu i stavljanje njemu na raspolaganje, a ne puko nastojanje da se Bog upregne u ostvarenje nekih svojih planova. Na četvrtom su mjestu ostale molitve, ovisno o konkretnoj životnoj situaciji, osobnoj sklonosti ili potrebnoj prilici. Na primjer, pobožno srcu Isusovu na prve petke, molitva anđelu čuvaru i svecu zaštitniku, krunica milosrdnom Isusu, molitva svetom Josipu prije ispita, molitva za duše u čistilištu itd. Sljedeće pitanje koje postavlja jedan student glasi: zašto moja molitva nema učinka? Već se 8 mjeseci molimo, postili smo i prikazivali svete mise za ozdravljenje jedne osobe, ali nije se dogodio nikakav pomak. Bog nikako da usliša molitvu. Koliko god nastavljali moliti, sve više imam osjećaj da molimo bez vjere. Moje je mišljenje da se trebamo prestati moliti i da Bogu predamo taj problem s povjerenjem da će On to riješiti.
Isto tako, znam da nas Isus učio svojoj molitvi Oče naš, u kojoj se kaže, budi volja tvoja. Mislim da smo učinili sve što smo mogli. A don Damir odgovara. Učinkovitost molitve predstavlja problem s kojim se više ili manje, prije ili kasnije susreće svaki vjernik. Pitanje zašto moja molitva nema učinka još više pritišće čovjeka kada se radi o molitvama za ozdravljenje. Fraj Ivo Pavić također postavlja to pitanje u svojoj knjizi Molitvom do zdravlja. Ondje on prepoznaje i opisuje različite prepreke ozdravljenju. Ovdje donosim kratak pregled tih prepreka. A za više informacija o tome preporučujemo spomenutu knjigu. Prva je neispovjeđeni grijesi. Osoba u teškom grijehu zatvorena je za primanje Božjih darova, pa tako i ozdravljenja. Drugo je nevjera. U Mateju 6, od 5 do 6, čitamo kako je zbog nevjere Isus učinio samo mali broj čuda među sugrađanima. 3. Okultizam. Onaj tko po okultnim grijesima pripada Bogu, suprotnom duhu može po zdravlju trpljeti posljedice tog grijeha. Potrebno je potpuno odreknuće. A ako se radi o osobi iniciranoj u okultne stupnjeve, ponekad i kompleksni proces oslobođenja. Četvrto je neopraštanje. Bog nama oprašta naše grijehe i posljedice grijeha, što može biti i bolest, kako i mi otpuštamo dužnicima naši. Peto, duhovi bolesti. Ponekad nije potrebna molitva za ozdravljenje, već za oslobođenje od zloga duha koji uzrokuje bolest, kad vidimo i u Isusovu djelovanju. Šesto je neznanje o Božjem i đavolskom djelovanju, o istinama vjere, o snazi sakramenata, o smislu trpljenja. Sedmo su prokletstva. Ona su stvarna i ponekad vrlo snažna djelovanja. Kao obrnuti blagoslovi, ponekad je potrebno molitvom slomiti snagu prokletstva da bi se došlo do ozdravljenja. Osmo. Korištenje svih sredstava redovite medicine. Ponekad ljudi iskušavaju Boga tražeći čudo, a izbjegavaju liječnike. S obzirom na tako brojne mogućnosti i poteškoće, važno je da se ne moli na pamet, po svojoj volji, već da se u smirenu razmatranju traži od Boga smjernice što i kako moliti, kao i odgovor zašto dosadašnja molitva nije urodila vidljivim plodom. Tu od velike pomoći može biti i duhovnik. Želim te ohrabriti da ne kloneš zbog prividna neuspjeha. Nijedna molitva pred Bogom nije uzaludna. Međutim, vrijeme kada će nas Gospodin uslišiti i način na koji će to učiniti često su drugačiji od naših očekivanja. Zbog toga često padamo i u nestrpljivost, mrmljamo, a ponekad i odustajemo. Međutim, poput Joba, trebamo ustrajati i kada se čini da je put kojim nas Gospodin vodi dug i nema previše smisla. Kršćanski put i kada se radi o molitvi za ozdravljenje, redovito je naporan put muke i smrti, a tek onda uskrsnuća, odnosno uspjeha. Za kraj te upućujem na apostolsko pismo svetog Ivana Pavla. Spasonosno trpljenje. Ono će ti sigurno pomoći da još dublje upoznaš smisao ljudske patnje, te će tvoja molitva za ozdravljenje prosvjetljena tim znanjem zasigurno postati još zrelija i plodnija. Iduće pitanje koje postavlja jedan student
glasilo je ovako. Je li u redu štovati kipove i slike? Primijetio sam da dosta ljudi dodiruju kipove i mole se pred njima. Po meni je to idolopoklonstvo. Znam da će mnogi reći kako je to samo izvana i da je to bezazleno, ali mislim da nije. Lijepo je da nas raspela i kipovi kraj putova podsjete na Boga, ali nikako da se pred tim kipovima klanjamo i molimo. To bi trebalo spriječiti, no ne znam kako. Zašto je u nekim crkvama toliko kipova svetaca? Zašto zavoditi narod? Zar nije to idolopoklonstvo koje se protivi drugoj Božjoj zapovijedi? Don Damir odgovara: Važno je znati da se kršćansko štovanje svetih ikona i kipova ne usmjerava na njih same, već na onoga koga prikazuju. Treba voditi računa o jasnoj razlici između poštovanja i klanjanja. Dok svete slike i kipovi zaslužuju poštovanje, njima se nikad ne klanjamo. Oni ne utjelovljuju milost sami po sebi, već nam samo pomažu uzdignuti duh Bogu kojim smo se jedino bližni klanjati. Mislim da simboliku ikona i kipova možemo bolje razumjeti ako malo promotriš životno iskustvo. Što znači sličica djeteta koju roditelji nose u novčaniku? Zacijelo, to nije njihovo dijete. Sličicu iz novčanika ne vodimo na ručak ili izlet. Ne pridajemo joj nikakvu magičnu snagu. Međutim, ta slika pomaže da se često sjetimo dragih osoba koje volimo. Zato je potrebno brinuti o njima. Ništa se ne bi dogodilo našoj majci, ocu, bratu, sestri ako bi netko pred njima raskidao njihovu sliku. No bili nas taj čin pogodio? Slično možemo razmišljati i o svetim slikama, kipovima u odnosu na Boga. Ne radi se dakle ni o kakvom zavođenju naroda, ni prekršaju prve, ne druge Božje zapovjedi. Naravno da su i na tom području moguća zastranjenja i da je katehetski odgoj itekako koristan, ali to ne znači da su slike i kipovi štetni i praznovjerni sami po sebi. Između ostalog, Don Damir predlaže i nekoliko citata iz katekizma Katoličke crkve, te izvodi vezano za ovo pitanje. Kršćansko štovanje slika nije suprotno prvoj zapovjedi koja zabranjuje kumire. Doista, čast iskazana slici odnosi se na onoga koji je slikom prikazan. I tko štuje sliku, štuje osobu koja je na njoj prikazana. Čast iskazana svetim slikama je čašćenje puno poštovanja, a nipošto klanjanja koje pripada samo Bogu. Iduće postavljeno zanimljivo pitanje je: koji je smisao posta i nemrsa? Što je posta, što ne mrs? Don Damir je odgovorio na ovo pitanje da se dosta odgovora potrebnih nalazi u riječniku biblijske teologije, pa tako izdvaja nekoliko misli da je post vanjsko odricanje od jela i pića. Znak je unutarnje pokore kojoj je cilj korijenito duhovno obraćenje i povratak Bogu svim srcem, raskid s grijehom i odvraćanje od svakog zla. Post je izraz podniznosti pred Bogom. Post je prema Bibliji zajedno s molitvom i milosrđem čin poniznosti, nade i ljubavi. Otvara nas Bogu. U riječniku ćete vidjeti u kojim su prilikama Židovi postili. Upamtite dobro, prije svake važne situacije u životu potrebno je moliti i postiti. Isus Krist je prije svog javnog djelovanja otišao u pustinju gdje je i molio i postio. Kada čovjek posti i moli, treba vjerovati da ga Otac čuje. Isus Krist uvijek je vjerovao. Zapravo znao je da ga Bog čuje. Post je predivan čin u kojem čovjek zadobiva divne milosti.
čista srijeda ili pepelnica, veliki petak, ali i badnjak, premda nije propisano. Idealni su dani za post. To je rast, samo izgradnja. Upoznavanje naizgledne do kučevih prostranstava svoje duše. Pjesma skromnosti, pjesma poniznosti i predanja Gospodinu. Iskustva posta nezaboravna su iskustva. Ovisnost o hrani preusmjerava nas na ovisnost o Bogu. Duhovno se hraniš više nego uobičajeno. Potreba za molitvom raste. Poželjno je postiti drugim danima u godini. Isus je jasno rekao da neke stvari možemo izmoliti jedino postom i molitvom. I veoma važna stvar. Mnogi pozivaju i govore kako je bolje postiti od psovanja, pušenja, ugovaranja, laganja itd. Poziva se ljude da više obrate pažnju na to nego primjerice na odricanje od slatkoga. Slažem se s tim, ali oni griješe. Griješe u brkanju pojmova. Prestati psovati, pušiti, ugovarati, lagati, dužnost je svakog vjernika. To su grijesi kojih se treba osloboditi. Samo razumljivo, zar ne? Post je odricanje od nečega što je samo po sebi dobro. Ali to činimo iz otvorenosti i poniznosti prema Bogu, koji je milosrđe i ljubav, koji nas osposobljava da korjenito promijenimo svoj život u smislu da u svemu budemo plemenitiji i bolji. Iduće pitanje odnosi se na zavjete, pa tako jedna studentica pita: smije li se zavjet prekršiti? Pa kaže ovako: prije nekoliko godina zavjetovala sam se da ću odlaziti jednom godišnje u jedno od Gospinih svetišta i to trajno. Kako godine prolaze, često je to sve teže i teže izvesti. Smije li se zavjet prekršiti? Ako smije, kako? Ono što me u svemu dodato iznijeda jest pitanje koliko je to ispravno, jer kada je bilo teško, lako je bilo obećati samo da nevolja prođe. Zbog toga se dodatno stidim. Don Damir kaže: općenito mnogo ljudi u dobroj namjeri obeća nešto što na kraju ne izvrši, počevši od najmanjih pa sve do najozbiljnijih stvari. To pokazuje koliko se čovjek nepromišljeno i slabo odnosi. Ovdje neću spominjati one kojima riječ obećanja ništa ne znači. Danas nisu ljudi izgubili osjećaj za snagu i težinu riječi. Zatim važnost značenja neke riječi, ljepotu značenja neke riječi itd. Ljudi nemaju pojma o riječi. Što je pojam? Pojam je bitno svojstvo nekoj stvari. Ljudi ne poznaju bit riječi. Stari su Židovi jako dobro znali važnost, snagu i bit riječi. Imena su još jedni drugima namjenjivali koja su nosila značenje. Danas ljudi olako i brzo donose odluke. Ipak vjerujem da je vaš zavjet dan razumno i s ljubavlju. Savjetujem vam da ispunite zavjet, prigrlite ga s ljubavlju i radošću. Pomilujte taj mali križ kao što Isus pomilovao svoj veliki križ. Dapače, obnovite zavjet. Dajte mu puni smisao. Prikažite ga ne samo kao zahvalu, nego i za duše koje se nalaze u istom problemu koji ste vi imali. Prikažite ga za duše u čistilištu. Pomolite se Duhu Svetom da vam da snagu, volju i odlučnost. Bog izgrađuje čovjeka po ovakvim stvarima. Zavjet ne zarobljava, nego oslobađa i izgrađuje. Ako imate uistinu opravdane razloge, možete dobiti oprost od zavjeta. U pitanju su samo uistinu opravdani razlozi.
U protivnom morate ga izvršiti ili ga zamijeniti jednakim ili većim dobrom, ne manjim. Ovo se može činiti strogim, ali kad god bolje sagledate, sve je to logično i razumljivo. Pitanje je samo našem odnosu prema sebi, Bogu i drugima. Dondamir tu navodi neke od dijelova kanonskog zakonika, pa kaže zavjet, to jest promišljeno i slobodno Bogu dano obećanje o mogućem i većem dobru, mora se ispuniti iz kreposti vjere. Sposobni su za zavjet svi oni koji su sposobni prikladno se služiti razumom, osim ako im se pravom to zabranjuje. Zavjet prestane istekom vremena određenog za izvršenje obveze, bitnom promjenom obećanog predmeta, neispunjenjem uvjeta o kojem ovisi zavjet ili prestankom njegove svrhe, oprostom i zamjenom. Djelo obećano privatnim zavjetom sam zavjetovanik može zamijeniti za veće ili jednako dobro, za manje pak dobro onaj koji prema odredbi kanona 1196 ima vlast dati oprost. O tome uvijek u ispovjedi možete porazgovarati i sa svojim ispovjedaonikom. Iduće pitanje odnosi se na oprost. Što je potpuni oprost i kako ga dobiti? Zanima me što je to potpuni oprost od grijeha, odnosno nisu li nam naši grijesi oprošteni na uobičajenoj ispovjedi i što to znači posljedica grijeha. Zanima me trebam li zato ispovjediti i neke svoje ranije grijehe koji su bili teški, a koje sam već ispovjedala. Potpuni oprost možda je ponajbolje prikazati jednom slikom. Dijete razbije prozor loptom, zatim se pokaje zbog nemarnosti, ispriča se vlasniku i on mu oprosti. Međutim, ostaje obaveza popravljanja nastale štete, što prema počinitelju djeluje kao neka vrsta kazne. Dijete koje samo nije u stanju snositi tu posljedicu, obraća se roditeljima i starijoj braći i moli da i oni naknade štetu u njegovo ime. Dakako, ono je pritom spremno i samo pomoći u tome koliko može. Slično je i s nama. Svojim grijesima ne navlačimo na sebe samo krivnju, nego ni određenu kaznu. Krivnja se oprašta u ispovjedi, ali ostaje breme, dio tih posljedica grijeha. Upravo radi otpuštenja vremenitih kazna koje su preostale nakon ispovjedi služe nam oprosti. Ti oprosti nisu ništa drugo nego primanja zasluga Gospodina Isusa Krista, blažene Djevice Marije i svih svetih u našu korist. Vremenite kazne za koje ne bismo dobili oprost čekale bi nas u čistilištu. Ukratko, nauku oprostima uskoro se veže uz sakrament pokore. Riječ oprost zapravo se odnosi na otpuštanje vremenite kazne za grijehe za koje je krivica već sakramentalno izbrisana. Postoje nekoliko općih uvjeta za dobivanje oprosta. Da bi dobio potpuni oprost, traži se sljedeće. Osoba prije svega mora biti vjernik u potpunom zajedništvu s crkvom. Mora biti ispravno pripravljena na primanje oprosta, to jest biti u stanju milosti i potpuno isključiti svaku neurednu navezanost na grijeh, pa i onaj laki. Mora ispuniti tri uvjeta. Sakramentalno se ispovjediti, pričestiti se, izreći molitvu na nakanu Svetoga Oca.
mora izvršiti propisana djela uz koja se vežu oprosti, a precizirana su u priručniku oprostima. Tu mogu biti djela pobožnosti, primjerice hodočašće u jubilarnu crkvu ili djela milosrđa, na primjer posjet braći u nevolji, bolesnicima, zatvorenicima itd. ili djela pokore kao na primjer post. Potpuni se oprost često veže uz posebna mjesta i vremena. Vrlo podroban prikaz čitave materije na hrvatskom jeziku možeš pročitati u priručniku oprostima, a u nastavku Dondamir donosi ulomak iz katekizma Katoličke crkve koji podrobno objašnjava bit samog nauka o oprostima. Oprost je otpuštenje pred Bogom vremenite kazne za grijeh, kojih je krivica već izbrisana. To otpuštanje vjernik, pravo raspoložen, uz određene uvjete dovidva posredovanjem crkve koja, kao poslužiteljica otkupljenja, svojom vlašću dijeli i primjenjuje blago zasluga Krista i svetaca. Oprost je djelomičan ili potpun već prema tome je li od vremenite kazne za grijeh oslobađa djelomično ili potpuno. Svaki vjernik može oproste dobiti za se ili ih namijeniti za pokojne. Opraštanje grijeha i obnova zajedništva s Bogom donose opraštanje vječnih kazni za grijeh. Vremenite kazne za grijeh ipak ostaju, strpljivo podnoseći patnje i svakovrsna isključenja, te kad dođe dan, sučeljavajući se vedro sa smrću, kršćanin treba da ove vremenite kazne za grijeh nastoji primiti kao milost. Mora se truditi da dijelima milosrđa i ljubavi, te također molitvom i raznim pokorničkim činima, potpuno odloži starog čovjeka i obuče novog. Prethodna pitanja odnosila su se na odlomak knjige Dondamir odgovara, dio o molitvenom životu, a sada ćemo pročitati neke iz dijela Sakramenti. Pa tako jedna studentica kaže: ako se udajem u crkvi za nevjernika, zašto se on točno mora obvezati? S obzirom na to da kanonsko pravo dopušta sklapanje crkvenog braka vjernika, katolika i nevjernika, što to za drugu stranu znači? Na što točno ona pristaje? Znači li to da je za nju brak samo forma, kao i civilni brak, a za vjernika sakramentalni? Dondamir na to kaže: dio kanonskog prava koji govori o ženitbi započinje sljedećim riječima. Krist Gospodin uzdigao je na dostojanstvo sakramenta ženitbeni savez među kršćanima, koji muška osoba i ženska osoba međusobno uspostavljaju zajednicu svoga života po svojoj naravi usmjerenu ka dobru supruga, te krađanju i odgajanju potomstva. Stoga među krštenima ne može biti valjanog ženitbenog ugovora koji ujedno ne bi bio sakrament. Ženitba je po sebi naravna i religiozna stvarnost koja je prisutna u svim društvima, dakako izvan Katoličke crkve. Međutim, ono što navedeni članak ističe jest činjenica da je ta naravna institucija među kršćanima uzdignuta na razinu sakramenta. To praktično znači da se uz nju vežu posebne milosti i specifične obveze koje oni koji su kršteni u Kristu primaju. Tvoje pitanje odnosi se na narav ženitbenog saveza između krštene i nekrštene osobe.
Da bismo razumjeli učenje o tom slučaju, potrebno je prije toga naglasiti dvije važne stvari. Prvo, sakramenti se dodjeljuju samo članovima crkve i onima koji to žele postati. Drugo, sakrament ženidbe podjeljuju mladenci jedno drugom. Iz ovog slijedi da osoba koja nije krštena zapravo ne može sudjelovati u ostvarenju sakramenta. Dakle, općenito postoje tri slučaja ženidbenog stanja. Prvo je kada dvoje nekrštenih sklapa ženidbu. To je naravna ženidba, sveta već samim tim što participira na Božjem stvarateljskom planu, ali nije sakrament. Druga, kod onih koji su kršteni, ženidba poprima poseban karakter. To više nije samo naravna ustanova, nego je i sakrament. Treće, ako ženidbu sklapa jedna krštena i jedna nekrštena stranka, po crkvenom nauku to nije sakrament ni za jednu ni za drugu stranku. U ovom slučaju govorimo o ženidbi posebne vrste između naravne i sakramentalne ženidbe. Sveti Pava u prvoj poslanici Korinčanima piše kako se muž nevjernik posvećuje po ženi vjernici i obratno. Međutim, ako jedna od bračnih stranaka nije krštena u trenutku ženitbe, a kasnije se krsti, toga trenutka ženitba postaje sakramentalna. Vjerovatno se pitaš kako to da kanonsko pravo s jedne strane dopušta ostvarenje braka između katolika i nekrštene osobe, a s druge strane to ne smatra sakramentom ni za jednu ni za drugu stranu. Radi se dakle o tome da se sam nauk o sakramentima usko veže uz ideju pritjelovljenja Kristu. Samim tim, netko tko uopće ne iskazuje želju za tim činom automatski, ne može biti ni primatelj ni davatelj sakramenta. No vjerujem da bi uslijedilo pitanje zašto se taj sakrament ne podijeli samo katoličkoj strani. Ponovno, sama narav sakramenta ženitbe, koja je uvijek uzajamna, u svojoj se biti protivi ideji da za jednu stranu nešto vrijedi dok za drugu u isto vrijeme ne vrijedi. Prema katoličkom nauku, supružnici postaju jedno tijelo i stoga je posve nemoguće misliti da jedno te isto tijelo u isto vrijeme i prima i ne prima sakrament. Prema tome, razlika vjere zapravo po svojoj biti predstavlja zapreku ostvarenja ženitbe. S druge strane, kanonsko je pravo sasvim svjesno da su životne situacije iznimno raznolike, a i vrlo često komplicirane. Stoga, zbog pastoralne razboritosti predviđa mogućnost dobivanja oprosta od zapreke različitosti vjere. Dakle, nakon što se ispune posebni uvjeti predviđeni kanonom 1129, katolička strana može od mjesnog biskupa dobiti dopuštenje za sklapanje ženidbe s nekrštenom osobom. Nakon što je dobiven oprost od naravne zapreke, ženidba se može valjano sklopiti. Ta ženidba i dalje nije sakramentalna, ali u crkvenom zakonodavstvu ipak ima poseban status. Zakonik kanonskog prava za svaku valjanu ženidbu kaže: iz valjane ženitbe nastaje među ženitbenim drugovima veza koja je po svojoj naravi trajna i isključiva. To praktično znači da nakon što katolička strana sklopi valjanu ženitbu s nekatoličkom stranom, njihov je bračni vez smatra trajnim i isključivim, unatoč tomu što nije sakramentalan. Može se razriješiti samo u posebnim slučajevima papinskom povlasticom. Za usporedbu, ako katolička strana odluči sklopiti samo građansku ženitbu s nekrštenom osobom, takva se ženitba za katoličku crkvu smatra nevaljanom i pravno gledano kao da nikad nije ni postojala. Sljedeće pitanje glasilo je: mora li sakrament ženitbe se sklopiti u crkvi? Mora li se sakrament ženitbe fizički sklopiti u crkvi u smislu građevine? Naime, puno sam puta na otvorenom prostoru primao sakramente pomirbe i euharistije, pa me
zbunjuju tvrdnje prijatelja i rodbine, vjernika, da ženidba svakako mora biti u crkvi kao građevini. Don Damir kaže: ženidba se može sklopiti izvan crkve ili kapele, ali s dopuštenjem mjesnog ordinarija ili biskupa. Zakonik kanonskog prava na prvom redu traži od vjernika da se ženidba sklopi u župnoj crkvi jedne od stranaka. To je najprikladnije mjesto. Za svaku drugu crkvu ili kapelu treba se tražiti dopuštenje mjesnog ordinarija ili vlastitog župnika. Sklapanje ženidbe na drugom mjestu dopušta mjesni ordinarij. Mjesto mora biti prikladno. Kanon 1115 kaže: neka se ženidbe sklapaju u župi gdje jedna od stranaka koje sklapaju ženidbu ima prebivalište ili boravište, ili jedno mjesečno boravljanje, ili ako se radi o lutalicama u župi gdje stvarno borave, mogu se sklopiti i drugdje s dozvolom vlastitog ordinarija ili vlastitog župnika. Mjesni ordinari može dopustiti da se ženidba sklopi na drugom prikladnom mjestu. Ženidba između katoličke stranke i nekrštene stranke može se sklopiti u crkvi ili na drugom prikladnom mjestu. Iduće pitanje jedne vjernice glasilo je: treba li žena uzeti muževo prezime? Ima li crkva službeno stajalište i koje je vaše mišljenje o promjeni prezimena prilikom ženidbe? Utječe li prezime na odnose u braku? Naime, uskoro ću se vjenčati i nikako ne mogu prihvatiti da ću odjednom dobiti novo prezime i time na neki način nov identitet. Budućem mužu ne pada na pamet uzeti moje prezime, niti da se djeca prezivaju kao ja, jer to nije uobičajeno u Hrvatskoj. Žene se time zapravo prisiljavaju na promjenu prezimena, a dosta nas žena frustrirano je činjenicom da nam se oduzima identitet, te da nas se nakon udaje pripisuje muževoj obitelji. Nije mi jasno jesu li to Božje ili ljudska, muška pravila. Zar ne bi trebao muž ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu, a ne žena ostaviti sve svoje da postane član muževe obitelji? Na ovo zanimljivo pitanje Don Damir odgovara sljedeći. Knjiga Postanka govori o ženi stvorenoj da bude čovjeku pomoć kao što je on i slikovito govori o stvaranju žene od čovjeka. Od tih početaka i o rodoslovljima govori se na naglašavajući mušku liniju. Nadalje, rodoslovlje za Sveto pismo nije tek popis imena ili tek čisto pravna stvarnost. Smatra se da se duhovna baština, pa i sam mesijanski blagoslov, prenose krvnom vezom, prvenstveno po muškoj liniji. Idi i reci mome sluzi Davidu: Jahve će ti podići dom. I kad se ispune tvoji dani i ti počineš kod svojih otaca, podići ću tvoga potomka nakon tebe, koji će se roditi od tvoga tijela, i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. On će sagraditi dom imenu mojemu, a ja ću utvrditi njegove prijestolje zauvijek. Ja ću njemu biti otac, a on će meni biti sin. Također Sveti Pavao potvrđuje u poslanici Efežanima da je muž glava žene kao i Krist glava crkve, te potiče ženu da se pokoravaju muževima u svemu kao i crkva Kristu. Krist je sijač dobrog sjemena, a crkva ona koja to sjeme prima i daje obilan rod. Pa i ova slika može osvijetliti odnos muža i žene. Na tom tragu djeci se tradicionalno daje očevo prezime. To je i u skladu s praktičnom nemogućnošću da se oba prezimena prenose na djecu, jer u sljedećoj generaciji trebalo bi ih onda biti 4 prezimena itd. Dakako da tu treba imati na umu da se muškarac i žena jednaka dostojanstva, oboje stvoreni na sliku Božiju. Međutim,
nije isto biti jednak i biti isti. Muškarac i žena nisu isti, već su stvoreni tako da na različitost, a međusobno komplementaran način, održavaju svakako i svatko na svoj način Božju slavu. Papa Pio 11. ovu je komplementarnost izrazio slikovito u enciklici Casti Conubi: ako je muž glava obitelji, žena je njezino srce. Može li se reći da je glava potrebnija ili važnija od srca? Mi međutim živimo u vremenu kada su se zamaglile ove razlike i komplementarnost između muškarca i žene. Nažalost, često se dostojanstvo žene nastoji naglasiti poticanjem njihova oponašanja muževnosti, kako se izrazio sveti Ivan Pavao II. U enciklici Familiaris Consortio. Dakako, da to nije dobar put. Kao što nijedna osoba zapravo nije drugoj konkurencija, jer je Bog svakoga stvorio jedinstvenim, tako ni jedan spol drugom nije konkurencija, jer je Bog svakome dao jedinstvenu i nezamjenjivu ulogu jednaka dostojanstva. U sve prethodne napomene želim reći da ni država ni crkva neće osporavati dogovor supružnika, no drugo je pitanje ima li to prezime sakramentalno značenje, odnosno je li to vidljivi znak dublje duhovne stvarnosti i bi li upravo zbog toga cijela obitelj trebala nositi muževo prezime. Držim da je odgovor na to pitanje potvrdan, međutim crkva dopušta mogućnost žene da uz muževo zadrži djevojačko prezime. U svakom slučaju, budući da se radi o nečemu što obilježava identitet, bilo bi dobro da po molitvi i razgovoru supružnika dobro ispitaju vlastita shvaćanja i motive u svjetlu Božjeg nauma i da u tome zajednički postignu dogovor i potvrdu u molitvi. Iduće pitanje glasilo je: smije li u katoličkoj crkvi otac ispratiti mladenku do oltara? Negdje sam pročitala da je predaja mladenke od oca, brata ili slično zabranjena, te da se preporučuje, odnosno zapovijeda, da mladenci ulaze u crkvu jedno kraj drugoga, te se tako s punim pravom jednaki predaju pred Bogom. Nije mi to bitno, ali zanima me je li to istina. Postoji li još neki običaj kod vjenčanja poput kupovanja mlade, prebacivanja jabuke preko kuće, prenošenja preko praga, bacanja riže po mladencima i slično? Zanima me stav crkve o takvim običajima. Don Damir kaže: običaj predaje mlade, po svemu sudeći, potječe iz vremena kada je mlada obredom vjenčanja izravno prelazila iz očeve pod muževu skrb. Dva su načina na koji danas možemo promatrati ovaj običaj. Prvi je način držati onaj običaj očitovanjem mladenkine neslobode. U dogovorenim brakovima nedostatak slobode s mladenkine strane svakako je mogao biti prisutan. U predaji mlade kao da se zadržava nešto od toga, jer je mladenka ne predaje sama, nego je predaje drugi. Međutim, sloboda kojom se zaručnici međusobno predaju jedno drugom bitan je element sakramenta ženitbe, bez kojeg ženitba nije valjana. Stoga bi predaja mlade mogla biti smatrana običajem koji zamagljuje teologiju ženitbe i čak dovodi u pitanje njezinu valjanost. Također, ukoliko mladenka doslovno prelazi iz ruke oca u ruke muža, može se argumentirati da se time mlada prikazuje kao objekt i da joj se niječe dostojanstvo jednako suprugovu. S druge strane, mladenka je ta kod koje je izraženija promjena obitelji, budući da tradicionalno namjenja prezime. Nadalje, budući da kao žena će biti podložna mužu, kod mladenkinih roditelja prisutnija je briga
da im se kći uda za dostojna muža. Treće, posebno, je otac taj koji je do trenutka vjenčanja bdio nad svojom kćeri čuvajući je za njezina muža. Svi ovi momenti imaju prirodan izraz u tome da je mladenkin otac ili drugi član obitelji preda kći njezinu zarušniku, odnosno isprati je do njega. Uporaba ovog drugog izraza smatra se prikladnijom radi distanciranja od spomenutih negativnih konotacija predaje. Što se službenih propisa tiče, u redu ženidbe stoji svećenik s poslužnicima može dočekati mladence na svom sjedalu ili mjestu za vjenčanike ili pak zajedno s njima ući u procesiji. Ova se odredba opet može interpretirati dvostruko. Oni koji su protiv predaje mlade reći će da se ona ne spominje u obredniku, pa da stoga za nju nema mjesta. Drugi će reći kako je dočekati mladence prilično neodređena odredba unutra koje bi se mogao smjestiti ispraćaj mlade do mladoženje, nakon čega oni zajedno pristupaju svećeniku. U svakom smislu, mladenci mogu izraziti želje svećeniku, a on će na kraju odlučiti kako će biti. Ja bi naglasio da je u vezi s ovim ipak razlika želi li se netko ovaj običaj na svojem vjenčanju iz dubljih razloga, mjesni običaj, utjecaj protestantske tradicije u obitelji, izraz osobne pobožnosti ili jednostavno iz pomodnosti. Tako je to na televiziji. Inače je crkva oduvijek bila sklona pokrštavanju različitih poganskih ženidbenih običaja. To je sasvim u skladu s naukom da u različita religije i kulture nositeljice sjemena riječi, odnosno da pripravljaju za evanđelje, te su njihovi dobri elementi određeni da budu pročišćeni i uzdignuti u Kristu, koji im daje novu dubinu i značenje. Međutim, neki se običaji ipak ne mogu uskladiti s naukom crkve ako izražavaju nazore koji su mu suprotni. Ako se radi o čisto praznovjernim ili magijskim ritualima kojima se izaziva sreća ili zdravlje na mladence, a koji se ni uz najbolju volju ne mogu kršćanski protumačiti i pročistiti, valja ih svakako izostaviti. Predugo bi trajalo analizirati svaki običaj posebno, no važno je shvatiti načela, pa ih onda razborito primjenjivati na svaki pojedini slučaj. U svakom slučaju, ako neki običaj izaziva nemir savjesti, bolje je bez njega. Iduće pitanje je koja je simbolika vjenčanog prstena. Pa tako jedan student kaže, zašto baš prsten označava vječnu osobu? Postoji li određeni smisao i ili simbolika? A Dondamir kaže, kao što i sam naslućuješ, znakovi kojima se crkva služi u liturgiji imaju dublje značenje. Biblijska simbolika prstena posebno se otkriva u bizanskom obredu zaruka u kojem se moli. Ti si, Gospode, pokazao da se sve dalje i utvrđuje zalogom. Prstenom bi dana vlast Josipu u Egiptu. Prstenom se proslavi Daniel u zemlji Babilonskoj. Prstenom se objavi istina Tamari. Prstenom se Otac naš nebeskih pokaza milostiv prema razmetnom sinu, jer reče, stavite mu prsten na ruku i zakoljite telje ugoljeno, da jedemo i da se veselimo. Dakle, prsten se smatra znakom vlasti. Muž i žena, kralj su i kraljica u obitelji, nositelji roditeljske vlasti. Proslave, nakon razdoblja kušnje, kao kod Daniela, objave neke istine, ovdje na primjer da su zauzeti, primljene Božje milosti, slično kao kod razmetnog sina. Također u Svetom pismu prsten označava nepromijenjenost, trajnost, kao što je kršćanska ženidba nerazriješiva.
predstavlja i znak i oruđe, sakrament Božjeg djelovanja. Tako su i kršćanski supružnici znak i oruđe saveza Krista i crkve. Iduće pitanje postavila je jedna župljanka koja je glasilo: smijem li dok čekam proglašenje ništavnosti ženitbe biti u vezi i hodati u čistoći? Razvedena sam više godina, majka troje djece. Već godinu dana čekam red na proces za proglašenje ništavnosti braka. Ne znam hoću li ga dobiti. U međuvremenu sam se zaljubila i znam da je prava osoba s kojom želim brak. Ne znam na koji način trebam živjeti, jer ne mogu više ovako. Želim biti s njim, ali kako? Možemo li hodati u čistoći? I on je razveden, nema djece. Još nije podnio zahtjev za ništavnost braka. Ne znam bi li htio hodati sa mnom na takav način. Oboje smo praktični vjernici, živimo sakramentalno i želimo tako i dalje živjeti. Na koji način? Don Damir tu odgovara: mnogo ljudi koji su iskusili brodolom razvoda žele se ponovno udati ili oženiti i crkva to razumije. No kako bi bila vjerna Kristovu nauku, crkva ne može jednostavno pretpostaviti da je svatko ko je razveden slobodan ponovo ući u brak. Postoji stoga postupak utvrđivanja ništavnosti ženitbe u kojem se istražuje je li osoba bila u valjanom braku ili ne. Onaj tko čeka presudu crkvenog suda kao što ste vi, nalazi se u međustanju i opravdano se pita kako ispravno živjeti u njemu. Osobito se postavlja pitanje hodanja. Osoba koja nema u ruci konačnu pozitivnu presudu o utvrđenju ništavnosti ženitbe treba se još uvijek smatrati udanom ili oženjenom. U našem slučaju to ste i ti i spomenuti prijatelj s kojim se on još uvijek nije podnio tužbu za utvrđenje ništavnosti ženitbe, što je svakako dodatna otegotna okolnost. Budući da je smisao hodanja pronaći bratnog druga, možemo reći: kada budeš slobodna udati se, bit ćeš slobodna i hodati. Neprekladno je ulaziti u vezu s jednom osobom, ako se treba smatrati vezanom, i to bračnom vezom za drugu osobu. Ipak ući u takvo hodanje, tim više što se radi o osobi koju također treba smatrati oženjenom, značilo bi po svemu sudeći ući u problem s devetom Božjom zapovjedi, odnosno ne poželi tuđeg ženibenog druga. A nastaje i napast da se prekrši šesta zapovjed u smislu preljuba, bilo tjelesno, bilo emocionalno, bilo oboje. Osim što dovodi u napast kršenja bračnih obveza, takvo hodanje dovodi u napast nemoralna ponašanja i drugu osobu. Dovođenje druge osobe u takvu rizičnu situaciju nema na umu istinsku dobrobit, te osobe te se stoga teško može smatrati autentičnim činom ljubavi. Također radilo bi se o podgrijavanju s osjećajima jedne i druge strane. Ako pak ne bi došlo do utvrđivanja ništavnosti, što je kod vas dvostruka mogućnost, to bi vas dovelo do teška izbora između nastavljanja veze protivno vašem bračnom stanju i prekidanja takvih odnosa uz svu bol koju bi to sa sobom nosilo. Osim navedenog, valja imati na umu da oboje, bez obzira na neuspjele bračne veze, svakako trebate ozdravljenje od svih razina bića kako biste eventualno u slučaju da su obje ženitbe ništavne bili sposobni ući u potpun, slobodan, vjeran i plodan odnos kakav brak treba biti. Stoga se hodanje dviju osoba koje su ušle u sakramentalni brak s drugim osobama, a nemaju utvrđenu ništavnost tih ženitba, može s pravom smatrati igranjem vatrom. Velika je opasnost da bi iz toga netko mogao izaći
opečen. Ono što je za osobu tvog stanja prikladno i dobro jest prijateljstvo. Kako i koliko se to prijateljstvo može ostvariti s osobom s kojom zapravo želiš biti u vezi i u kojem se trenutku javlja mogućnost upadanja u spomenute zamke, teško je pitanje u kojem se rješenje ne može naći ekspresno. Svakako bi se valjalo osloniti na druge osobe, možda molitvenu zajednicu ili slično. Savjetujem ti, a tako i tvom prijatelju, koji je također praktični vjernik, da tražiš od Gospodina odgovor u dubokoj i trajnoj molitvi razmatranja i da se povjeriš kakvu mudru i iskusnu duhovniku koji posjeduje potrebno znanje kako bi te pratio i pomogao ti u unutarnjim borbama i odlukama koje trebaš donijeti. Preporučio bi ti duhovne vježbe svetog Ignacija koje objedinjuju oba elementa. Iduće pitanje glasilo je: može li se i kako dobiti crkveno poništenje braka? Trenutno sam u vezi s muškarcem koji je rastavljen i ima dijete. Svjesna sam da se ne možemo crkveno vjenčati i zbog toga smo oboje nesretni jer se među nama rodila ljubav. Budući da smo oboje vjernici, svjesni smo da ovo što činimo nije ispravno jer njegov brak nije crkveno razriješen. Naime, njegova ga je bivša žena ostavila jer se više nije bilo ljubavi i povjerenja, već samo svađe i neslaganja. Zanima nas kome se obratiti i kako uopće pokrenuti postupak za poništenje braka. Ako nije moguće dobiti poništenje, trebamo li se onda razići? To Damir kaže: doista mi je žao zbog niza teških okolnosti koje su se dogodile u ranijem braku. Nažalost, u životu ponekad doživimo neočekivane brodolome upravo na ovom području koja su nam najosjetljivija u emocijama, ljubavi i intimi. Znajte da vam doista u ovom odgovoru ne želim moralizirati, pokušat ću samo kratko izložiti crkveno viđenje braka iz kojeg ćete, nadam se, i sami moći jasnije procijeniti svoju situaciju. Stavljajući beskrajno velik naglasak na važnost ljubavi i međusobna povjerenja, crkva stalno propovijeda nerazriješivost braka. Među kršćanima brak nije samo naravni savez, već i sakrament. Što to znači? Sakramenti su znakovi koji nam na vidljiv način pokazuju Božje milosrđe koje je po sebi nevidljivo. Stupajući u brak, dvije se osobe ujedinjuju u Kristu i njihov odnos tako postaje vidljiv znak djelovanja Božje milosti. I zato je od najveće važnosti da osobe u taj brak uđu spremno i u potpunoj slobodi. Dajući svoj ženitbeni pristanak, oni zapravo ostvaruju životno opredjeljenje za drugu osobu. A to opredjeljenje ne mora biti tako čvrsto da ni pod udarom najtežih nevolja ne smiju posustati. Već smo rekli da je kršćanski brak sakrament i zato on treba održavati odnos između Boga i ljudi. Sjetimo se da su starozavjetni proroci vrlo često odnos Jahve i Izraela opisivali slikom zaručnika i zaručnice. Već u Pavlovim poslanicama čitamo kako je brak između kršćana slika odnosa između Krista i crkve, a taj odnos jedinstven, plodan, vjeran i trajan. Čak i pod prijetnjom patnje i smrt, Krist ustraje u svom predanju za ljudski rod, a po uzoru na tu žrtvu svi kršćani trebaju odgajati svoja viđenja braka. Nažalost, veliki je broj i problem to što puno ljudi o tome nije poučeno pa ulazi u brak zbog niza spontanih motiva, zaboravljajući ono najvažnije, spremnost na potpuno predanje drugoj osobi do smrti i po cijenu smrti. Kršćanski brak koji je valjano sklopljen i izvršen apsolutno je nerazriješiv.
Samo na taj način on može biti vjerodostojan sakrament. Zna se ipak dogoditi da zbog niza razloga brak između dvije osobe nikada nije valjano sklopljen. To može biti slučaj ako je, ako je postojala neka ženidbena zapreka među supružnicima, ako je ženidbena privola bila pod prisilom, ako je osoba bila dovedena u bitnu zabludu itd. Ukoliko se dogodio neki od takvih slučajeva, moguće je pokrenuti parnicu pred kanonskim sudom koji će u postupku koji slijedi utvrditi je li ženidba doista valjano sklopljena ili ne. Ukoliko jest, ona ostaje nerazriješiva. Ako se ženidba pak proglasi ništavnom, potvrđuje se da ona zapravo nikad nije ni bila valjano sklopljena. Nakon takve presude, ako posrijedi nije neka trajna zapreka, osoba može sklopiti valjan crkveni brak s drugom osobom. Za više pojedinosti o ovom pitanju upućujem vas na mrežnu stranicu Međubiskupijski crkveni sudovi u Zagrebu. Na toj istoj stranici možete pronaći i podrobne podatke o pokretanju parnice za proglašenje ženidbe ništavnom i opis situacija kada je takvo pokretanje doista utemeljeno. Ako je brak ipak sklopljen valjano, onda se na njega odnosi sve ono ranije rečeno. Razumjet ćete da u tom slučaju brak između gospodina i njegove supruge i dalje traje i da je život s nekim drugim zapravo preljub koji se protivi svetosti i sakramentalnosti. Živjeti trajno u takvom odnosu zapravo stvara zapreku za pristup drugim sakramentima jer se radi o ustrajanju u grijehu. Znam da vam moje riječi mogu zvučati vrlo grubo i neosjetljivo, a to doista ne želim. Ako i sami pokušate brak posmatrati u navedenim kategorijama, vjerujem da će uvidjeti da tako nešto vrijedno i sveto treba čuvati s najdubljom pažnjom. U crkvenom viđenju svaki brak od početka treba biti odluka na potpuno predanje. Ona nikako ne bi smjela biti donesena ni brzopleto ni lakomisleno. U kršćanskom smislu radi se o odluci na duhovno i tjelesno sjedinjenje koje će postati savez svetosti, savez koji će održavati odnos Krista s crkvom, savez za koji smo se spremni boriti svim svojim snagama. U nadi da ćete što prije izaći iz životnih teškoća, najtoplije vas pozdravljam. Sljedeće i posljednje pitanje u ciklusu ovog čitanja odgovora iz knjige Don Damir odgovara glasilo je zašto nakon rastave braka ne smije ići na pričest. Zanima me zašto ljudima nakon rastave braka nije dopušteno primati svetu pričest, čak i ako postoje opravdani razlozi za rastavu, na primjer zlostavljanje u obitelji i slično. Što ako su razvedene osobe nakon rastave i dalje primale svetu pričest? Je li ta zabrana nepovratna? Don Damir kaže, problematika za koju ste zainteresirani iziskuje vrlo dobru upućenost u sveto pismo, zakonim kanonskog prava, pisma i rasprave koje o njoj govore. Katolička crkva slijedi i ravna se po nauku Isusa Krista. Isus Krist nas poziva na savršenstvo. Budite dakle savršeni, kao što je savršen Otac vaš nebeski. A o nerazriješivosti ženidbe čitam u Markovu evanđelju. Krenuši odatle dođe u judejski kraj i na onu stranu Jordana i opet mnoštvo nagrnu k njemu, a on ih po svojem običaju ponovno poučavaše. A pristupe farizeji, pa ga iskušavajući upitaše: je li mužu dopušteno otpustiti ženu? On im odgovori: što vam zapovjedi Mojsije? Oni rekoše: Mojsije je dopustio napisati otpusno pismo i otpustiti. A Isus će im: zbog okorjelosti srca vašega napisavam on tu zapovjed. Od početka stvorenja muško i ženstvo stvori ih. Stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu i dvoje njih bit će tijelo. Tako više nisu dvoje, nego jedno tijelo. Što dakle Bog združi, čovjek neka ne rastavlja.
U kući su ga učenici ponovno o tome ispitivali i reče im: Tko otpusti svoju ženu pa se oženi drugom, čini prema prvoj preljubi. I ako žena napusti svoga muža pa se uda za drugog, čini preljub. Matej 10.1-16. U pitanju je božanski zakon koji crkva mora slijediti kako bi bila autentična i vjerna Kristovoj riječi. Pobudnica pape Ivana Pavla II. Progovara o rastavljenim i razvedenim osobama koje se nisu ponovno vjenčale. Takve osobe mogu pristupiti sakramentima. Onaj tko je nepravedno napušten, kojem je razvod nametnut, a nije ponovno sklopio civilni brak, može prisustovati sveukupnom životu crkve. Dakle, može primati sakramente, jer i dalje živi evanđelskim životom. No, tko se god udalji od Kristova zakona ulazeći u novu vezu ili novi civilni brak, ne može pristupiti Euharistiji. Riječ je ovdje, ponavljam, o božanskom zakonu koji crkva ne može mijenjati. Donosim ulomak pisma Kongregacije za nauk vjere njemačkim biskupima. U naše doba mnogim zemljama brojni katolicki prigovaraju razvodu po građanskim zakonima te građanski sklapaju novu vezu. Vjerna riječ Isusa Krista, tko otpusti svoju ženu pa se oženi drugom, čini prema prvoj preljub. I ako ženu napušta svog muža pa se uda za drugog, čini preljub. Crkva drži da ne može priznati valjanom novu vezu ako je prvi brak bio valjan. Ako su se rastavljeni građani ponovno vjenčali, nalaze se u stanju koje se objektivno protivi Božjem zakonu. Stoga ne mogu pristupiti euharistijskoj pričesti dokle god traju takve prilike. Istog razloga ne mogu preuzimati stanovite crkvene odgovornosti. Ne može im se udijeliti ni pomirenje u sakramentu pokore osim onima koji se pokaju, što su povrijedili znak saveza i vjernosti Kristu, odvezavši se živjeti u potpunoj uzdržljivosti. Katekizam Katoličke crkve također jasno govori: ljubav među supružnicima po svojoj naravi iziskuje jedinstvo i nerazriješivost njihovog osobnog zajedništva koje uključuje sav njihov život, tako više nisu dvoje nego jedno tijelo. Oni su pozvani trajno rasti u svom zajedništvu, u svakodnevnoj vjernosti, bračnom obećanju, potpunog uzajamnog dara. To je ljudsko zajedništvo potvrđeno, očišćeno i savršenstvu privedeno zajedništvom u Isusu Kristu, što ga daje sakrament ženitbe. Ono se produbljuje življenjem zajedničke vjere i zajedničkim primanjem pričesti. Rastava je teški grijeh protiv naravnog zakona. Ona hoće raskinuti ugovor koji su supružnici slobodno sklopili da žive jedno s drugim do smrti. Rastava vrijeđa savez spasenja, što ga sakramentalna ženitba označuje. Sklapanje nove veze, makar bila priznata građanskim zakonom, povećava težinu loma. Supružnik koji se ponovno vjenčao nalazi se u stanju javnog i trajnog preljuba. Nakon što je otpustio svoju ženu, mužu nije dopušteno oženiti se drugom, niti je dopušteno da se drugi oženi ženom koju je muž otjerao. Evo, dragi naši slušatelji, ovim pitanjem smo zapravo došli do samog kraja čitanja i učenja iz ove poučne knjige Don Damir odgovara. Uvjerena sam da su neka od pročitanih odgovora pitanja koja biste i sami postavili, ali i da smo podosta toga danas i naučili. Evo, iskreno vam se zahvaljujem na strpljenju i slušanju. Do naše sljedeće emisije srdačno vas pozdravljam.